Lijep pozdrav svima, zahvaljujem se evo, na izdvojenom vremenu i dolasku na tiskovnu konferenciju ovdje ispred štanda Domovinskog pokreta naše istarske podružnice. U Istri smo, kako je Doris i rekla, u sklopu nacionalnog obilaska i turneje. Ono što smo danas i jučer popodne zapravo radili u Istri, naravno dali potporu i našoj Boženi i našem članstvu ovdje u Istri, ali što mi je izuzetno drago, jutros posjetili i naše OPG-ovce u Barbanu i u Šegotićima, dakle jedno malo mjesto pokraj Pule gdje smo posjetili jedan maslinik. Zašto smo to htjeli, zašto smo ciljali? Zato što smatramo da hrvatska budućnost počiva upravo na običnim, pod navodnicima, malim ljudima, na njihovom marljivom radu, njihovom znoju, da tako kažem simbolično, i da zapravo od pojedinci, od obitelji sve kreće.